Hrvatski radio, obrazovni program. Povijest četvrtkom. Subota 21. lipnja 1941. bila je lijep ljetni dan, ali malo je koji Evropljanin mogao u potpunosti uživati u tom lijepom danu. Većinu kontinenta pregazile su oklopne kolone Wehrmachta. Poljska je nestala sa zemljovida u listopadu 1939. U travnju 1940. nacističke trupe napale su Norvešku i Dansku. 10. svibnja 1940. njemački padobranci zauzeli su aerodrome oko Haga i mostove oko Rotterdama i tako je počeo napad na Francusku i zemlje Beneluxa. Sredinom lipnja pruski strojevi korak odjekivao je po Elizejskim poljanama, a britanske ekspedicijske snage jedva su se izvukle s europskog kontinenta. U ljeto 1940. počeo je Blitz, zračni napad Luftwaffe na Veliku Britaniju. Nakon okupacije počelo je nacističko pljačkanje i nasilje. U takvoj Europi u lijepom ljetnom danu mogli su potpuno uživati samo pobjednici. Tako su Berlinčani odlazili vlakom u Potsdam kako bi uživali u parku Sanssouci ili su odabrali kupanje na plažama Wannsea. Doduše, ni oni baš nisu bezbrižno uživali u ljetu. Kružile su glasine o velikim manevrima u istočnoj Pruskoj i okupiranoj Poljskoj. Govorkalo se o ratu sa Sovjetskim savezom, ali nacistička Njemačka i Sovjetski savez imali su potpisani sporazum o nenapadanju, pa se većina Njemaca nadala da do rata neće doći. I većina Njemaca radovala se nedjelji 22. lipnja. U lijepom ljetnom vikendu mogli su uživati građani Sovjetskog saveza. Krajem kolovoza 1939. Njemačka i Sovjetski savez potpisali su pakt o nenapadanju, pa je tako većina građana Leningrada otišla na izlet izvan grada. Dobar dio njih odlučio se za obalu Baltičkog mora i šume i jezera sjeverno od grada. Ta su područja pripala Sovjetskom savezu nakon kratkog ali krvavog zimskog rata s Finskom. Neki su odlučili otići u kazalište ili operu. Leningrad je još uvijek bio kulturno središte Sovjetskog saveza. A neki su poput skladatelja Dimitrija Šostakovića odlučili kupiti kartu za subotnju utakmicu Leningradskog Dinama. Neke je časnike Crvene armije brinulo gomilanje njemačkih trupa uz granicu i stalni preleti njemačkih izviđačkih zrakoplova, ali Staljin i vodstvo partije i države nisu pridavali tome veliku važnost. Tako je general bojnik Nikolaj Kirilović Popel, glavni politički komesar 8. mehaniziranog korpusa Crvene armije, proveo subotu ugošćavajući umjetnike koji su nastupili pred njegovim vojnicima. Ugošćavanje je potrajalo do jutra 22. lipnja. General se vratio u stan tek oko 3 ujutro. To ljeto 1941. Hrvatska je dočekala pod okupacijom sila osovine. Rat je počeo 6. travnja kada je 4. flota Luftwaffe pod zapovjedništvom generala Aleksandra Lera bombardirala Beograd. Za nekoliko dana slomljen je beznačajan otpor vojske Kraljevine Jugoslavije. Kralj i vlada pobjegli su iz zemlje, a njihovi predstavnici potpisali su 17. travnja kapitulaciju. U Zagreb su njemačke trupe ušle 10. travnja. Istog dana domobranski pukovnik Slavko Kvaternik pročitao je tekst o proglašenju nezavisne države Hrvatske. Tog 10. travnja centralni komiteti Komunističke partije Jugoslavije i Hrvatske objavili su da će nastaviti borbu protiv okupacijskih snaga. Osnovan je vojni komitet na čelu s Josipom Brozom Titom.
Tijekom tog travnja postalo je jasno da mira neće biti. 27. na 28. travnja u selu Gudovcu kraj Bjelovara ustaške vlasti ubile su 196 muškaraca. To ubijanje bilo je odmazda za jednog ubijenog domobrana. Tog travnja ustaške vlasti osnovale su prvi logor, Danicu kod Koprivnice, proglasile su rasne zakone i donijele zakonsku odredbu o obrani naroda i države. Ali organizirane borbe protiv okupacijskih snaga i ustaškog režima još nije bilo. Subota 21. lipnja bit će posljednji dan takvog stanja. Idilu lijepog nedeljnog jutra tog 22. lipnja prekinule su vijesti od kojih je većini ljudi zastao dah. Rat je u Europi bjesnio od rujna 1939. ali ovo je bilo veće od svega onoga što se od tog rujna dogodilo. Kad su čuli jutarnje vijesti, komunisti u Sisku odmah su održali sastanak i zaključili da treba početi s borbom. Tog se dana u šumi pored sela Žabno okupilo 39 ljudi, koji su činili sisački partizanski odred. Zapovjednik odreda postao je Vlado Janjić Capo. Za političkog komesara određen je Marijan Cvetković. Sljedećeg dana odred je kod Blinskog kuta minirao prugu Sisak-Sunja. I tako je počela antifašistička borba u Hrvatskoj. Ali koji je to događaj potaknuo sisačke komuniste da osnuju odred? Bio je to događaj za koji je Adolf Hitler rekao da će od njega svijetu zastati dah. U subotu 21. lipnja 1941. godine feldmaršali njemačke vojske von Leeb, von Bock i von Rundstedt dobili su iz vrhovnog zapovjedništva kodnu riječ Dortmund. Ta tri feldmaršala zapovjedala su grupama armija Sjever, Centar i Jug. Kodnu riječ proslijedili su svojim stožerima i zapovjednicima postrojbi kojima su zapovjedali. Većina vojnika kojima su zapovjedali ti feldmaršali vjerovali su da se kriju u šumama istočne Pruske i Poljske jer su dio velike ratne varke kojom se želi prikriti invazija Britanije. Ali sada im je bilo jasno kuda idu. Kodna riječ Dortmund označavala je da će sljedećeg jutra u 3 sata i 10 minuta oko 3 milijuna njemačkih vojnika, 3200 tenkova, više od 7000 topova, 2000 zrakoplova, 600.000 kamiona i 600.000 konja krenuti u napad na Sovjetski savez. Bila je to najveća invazijska snaga ikad okupljena u povijesti. Danas u povijesti četvrtkom govorit ćemo o tom 22. lipnju 1941. O tom događaju od kojeg je svijetu zastao dah. Naš sugovornik je Tihomir Ponoš, profesor povijesti i novinar Novog lista. No kada se govori o toj judarnoj snazi, treba imati na umu da je i prije napada na Sovjetski savez došlo do važnih razmimoilaženja u njemačkom zapovjedništvu. Naime, general Heinz Guderian, zvani Brzi Heinz, vjerojatno najsposobniji zapovjednik tenkovskih jedinica kojeg su Njemci uopće imali u Drugom svjetskom ratu, smatrao je da oklopljenim jedinicama uz pomoć mehanizirane pješadije, dakle onih 14 divizija, treba pa otprilike sprintati što je moguće više prema naprijed, pazeći doduše da razmak za pješaštvom koje dolazi za njima ne bude prevelik. No, donesena je jedna odluka koja bi imala strateških posljedica, to je da te jedinice idu naprijed, ali čekaju pješadiju. I dakle da ne idu naprijed kako je Guderian zamislio kao koplja, nego da idu naprijed, osvajaju tereni, stvaraju ogromna džinovska klješta u koje će hvatati velike grupacije sovjetske vojske. To je bila samo prva strateška dilema njemačke vrhovne komande, a kasnije će se to i multiplicirati, pa ćemo možda govoriti o trilemama i tako dalje, ali to za vrijeme samog rata u Sovjetskom savezu. Ono što također valja kazati da njemačka ratna proizvodnja 1941. nije bila čak ni na nivou 40. Primjerice, proizvodnja municije bila je čak 60% niža. Nadalje, da je njemačko zapovjedništvo računalo da će u 7 do 10 tjedana uspjeti slomiti Sovjetski savez, što je prilično sumanuto ako znamo koliko je to ogromna država, a oni su to računali, odnosno nadali su se da su štete koje je sam Stalin u čistkama
počinio sovjetskoj armiji, crvenoj armiji od 36. do 39. nenadoknadive, a tu je još bilo iskustvo sovjetsko-finskog rata ili zimskog rata iz 1939. na 40. u kojoj se crvena armija pokazala doista kao prilično nespremna vojska i koje je jako puno vremena trebalo da izađe na kraj sa jednom malom i slabo naoružanom vojskom. Ono na što nisu računali njemački planeri je činjenica da je Sovjetski savez do 21. godine imao svakogodišnje novačenje u crvenu armiju, tako da je u prvih 6 mjeseci, što je prilično jedinstveno u povijesti, uspio mobilizirati 300 divizija, što na onih 170 do 180, bez obzira na gubitke, davalo ako ništa drugo masu. Te jedinice su bile slabo opremljene i slabo uvježbane, ali su živom silom makar uspjevale koliko toliko zadržati neprijatelja. I naravno tu je još bio problem kako su računali da će prije velike sezone kiša pa onda zime uspjeti doći ostvariti sve svoje ratne ciljeve i doći na toplo. Njemačka vojska nije bila pripremljena za zimske uvjete ratovanja. S druge strane, Crvena armija jedva se oporavljala od Staljinovih velikih čistki. Te su čistke gotovo uništile časnički kadar Crvene armije. Primjerice 5 maršala, samo 2 su ostala živa. Dakle, 60% ih nije preživjelo Staljinove čistke, a taj postotak je najniži ako uzmemo nivo od zapovjedništva puka pa naviše. Dakle, zapovjedništvo frontova, odnosno frontovi su ono što su grupe armije bila i kod Njemaca i kod zapadnih saveznika. To je daleko najniži postotak. Nadalje, velika većina sposobnih, školovanih, iskusnih zapovjednika, iskusnih iz građanskog rata i strane intervencije nakon Oktobarske revolucije je strijeljana ili odvedena u Sibir, ili u svakom slučaju više nije bila aktivna. Ta 2 maršala koja su preživjela su 2 uvjerljivo najnesposobnija maršala. Jedan je bio Kliment Vorošilov, a drugi je bio maršal Bužoni koji je 40. godine još uvijek bio duboko uvjeren, 41. da je konjica neobično važna za to ratovanje, pa je nakon što je skrahirao u Ukrajini 41. na kraju svoju vojnu karijeru i završio kao zapovjednik konjice Crvene armije, i to u trenutku kad je recimo Crvena armija imala najmanje 10.000 tenkova, pa su im konji bili stvarno nevažni. Ovako je stanje u Crvenoj armiji opisao povjesničar Roy Medvedev u knjizi Neka historija sudi. Pred sam rat uhapšena su 3 od 5 maršala SSSR-a, 15 od 16 komandanata armija, svi komandanti korpusa i gotovo svi komandanti divizija i brigada, oko polovica komandanata pukova, svi armijski komesari, gotovo svi komesari korpusa, divizija, brigada i 1/3 komesara pukova. Sveden je na ništicu dugogodišnji rad vojnih akademija na pripremi kadrova. Jesenja provjera 1940. godine pokazala je da od 225 komandanata pukova pozvanih na vježbu nije bilo ni jednoga s akademskim obrazovanjem, a sve je to bilo godinu dana pred rat. U Moskvu stizale su vijesti o učestalim upadima njemačkih vojnih zrakoplova u sovjetski zračni prostor. Sovjetski graničari nisu mogli ne primijetiti gomilanje milijuna njemačkih vojnika na granici. Izvrsna sovjetska obavještajna služba u više je navrata obavijestila Staljina da Hitler planira napad na Sovjetski savez. Čak je saznala i dan napada. Nekoliko dana prije njemačkog napada Ministarstvo obrane upozorilo je Staljina na mogućnost skorog njemačkog napada. Staljin je odgovorio riječima: dižete paniku bez potrebe. A onda je počela operacija Barbarossa. Počela je 22. lipnja 1941. godine, dakle na isti onaj datum kada je Napoleon u ratu protiv Rusije prešao Njemen i na isti datum kada je godinu dana prije toga kapitulirala Francuska pred njemačkom vojnom silom. Rat je počeo manje više što se tiče sovjetske strane potpunim iznenađenjem. U samoj noći 21. na 22. prosinca pristigle su neke naredbe da treba graničnim jedinicama protuzrakoplovne obrane, da treba podići pripravnost, ali ta naredba je izdala prekasno da bi ona doista došla do onih kojima je upućena. Granične jedinice, iako nije da se one nisu branile, nije da nisu pružale žestok otpor,
su praktički samljevene i već u prvih nekoliko dana rata njemačka vojska Wehrmacht je postigla nevjerojatne uspjehe koje se mjeri u prodoru dubokom doslovce mjestimično nekoliko stotina kilometara za svega nekoliko dana, tamo recimo do 5. srpnja. Sovjetska strana je bila prilično izgubljena, zapravo kompletno izgubljena, za početak zato što se Staljin nije obraćao nikome, on je nestao na 9 dana i nije se uopće pojavljivao ni u javnosti i nigdje sve do kraja lipnja. Tako da je sovjetskim građanima to da su u ratu objavio Molotov. Ono što je također zanimljivo, a to je zapravo karakteristično za sve totalitarne sustave, kada nema vrhovnog vođa, onda ostali ne znaju kako se treba ponašati. Sovjetska komanda je izdavala prilično zapravo čudne naredbe iz kojih se vidjelo da uopće ne znaju što se zbiva na terenu. Primjerice, jugozapadni front, a to je bio front koji je pokrivao Ukrajinu, je dobio naredbu da 23. lipnja treba preći u veliku protuofanzivu i 24. lipnja trebaju ući u poljski grad Lublin. Samo zahvaljujući sposobnosti generala Kirponosa, već u prva 24 sata rata taj front se nije u potpunosti raspao i nije bio kompletno dezintegriran. Napad njemačke vojske bio je strašan. Cijele sovjetske armije nestajale su u tim bitkama. Njemačke tenkovske kolone napredovale su i po 50 km na dan. 4 dana nakon početka napada pancer grupe Hot i Guderian zatvorile su svoja klješta oko Minska, glavnog grada Bjelorusije. U gradu je zarobljeno oko 280.000 sovjetskih vojnika. Minsk je bio 300 kilometara udaljen od početnih položaja njemačke vojske. Nepunih mjesec dana nakon početka operacije Barbarossa, njemačke oklopne kolone sklopile su klješta oko Smolenska. U tom je gradu zarobljeno oko 180.000 vojnika Crvene armije. Smolensk je bio 600 kilometara udaljen od početnih položaja njemačke vojske. U prvom mjesecu operacije Barbarossa postalo je jasno da će rat sa Sovjetskim savezom biti puno naporniji od rata na zapadu. Sredinom srpnja njemačka vojska imala je oko 90.000 poginulih, ranjenih i nestalih. Sredinom kolovoza gubici su se popeli na oko 300.000, što je tada činilo 10% njemačke vojske. Ono što su također pocijenili je, što sam malo prije već kazao, mogućnost sovjetske mobilizacije i zapravo i njihovu odlučnost. General Günther Blumentritt, načelnik stožera 4. njemačke armije, tih je mjeseci ovo zapisao u svoj dnevnik. Držanje ruskih vojnika bilo je već u bici za Minsk u oštroj suprotnosti s držanjem Poljaka i zapadnih saveznika kada su poraženi. Rusi su se uporno branili kada su bili opkoljeni. Obavještajni podaci o jakosti Crvene armije pokazali su se posve netočnima. Nakon rata feldmaršal Rundstedt izjavio je savezničkim istražiteljima da je ubrzo nakon početka napada postao svjestan da je sve ono što je napisano o Rusiji obična glupost. General Halder zapisao 11. kolovoza ove retke u svoj dnevnik. Svakog dana postaje sve jasnije da smo podcijenili snagu ruskog kolosa, ne samo u oblasti ekonomike i transporta, već prvenstveno vojnički. U početku smo računali s nekih 200 neprijateljskih divizija, a već smo ih identificirali 360. Kad uništimo 10 divizija, Rusi ubace u borbu 10 novih. Druga slabost njemačkog napada bila je činjenica da oni zapravo nisu znali koliko je Rusija velika. Da je odlično pisao general Guderian u svojim memoarima. Oni stalno idu, putuju, ratuju, osvajaju, a nikako da dođu do cilja. Ta prostranstva su ogromna, neizmjerna. Nakon rata general Blumentritt ovako je britanskom vojnom povjesničaru Bazelu Liddelu Hartu opisao Rusiju. Bila je to zaprepašćujuće teška zemlja za tenkove, velike djevičanske šume, široke močvare, užasne ceste i mostovi koji nisu bili dovoljno jaki da izdrže tenkove. Velika autocesta koja je vodila od granice do Moskve bila je nezavršena. Bio je to jedini put koji bi zapadnjaci nazvali cestom. Nismo bili pripremljeni na ono što smo naišli, jer naše karte nisu odgovarale stvarnosti. Na njima su sve navodne ceste bile nacrtane crvenom bojom i činilo se da ih ima puno, ali često puta bismo se uvjerili da su to samo prašnjavi putevi. Sat ili dva kiše i tenkovske bi kolone stale. Bio je to nevjerojatan prizor. Skupine tenkova protezale bi se 100 kilometara uzduž puteva, svi bi čekali da sunce izađe i osuši zemlju.
na sjevernom odsjeku fronta, posebno u pribaltičkim republikama, dakle u 3 države koje je Stalin okupirao 40. godine, otpor nije bio naročito velik, zapravo tamošnji ljudi su očekivali da će njemačka vlast biti bolja od sovjetske, a sovjetsku vlast nisu naprosto podnosili. I tamo je bilo i dosta slučajeva i izdaje u Crvenoj armiji i sabotaža lokalnog stanovništva. Riga je dosta brzo pala i već negdje krajem kolovoza, početkom rujna je bilo prilično jasno da je ugrožen Leningrad. Naravno, u tom trenutku nitko u sovjetskoj komandi nije znao da će Hitler odlučiti da ne ide izravno na Leningrad i da će tenkove grupe armija Sjever priključiti grupi armije Centar radi udara na Moskvu. Se tog ljeta odvijala možda i najveća drama u povijesti Crvene armije. Tamo prvo je poginuo taj general Kirponos. Onda Timošenko baš nije bio bog zna kako uspješan. Onda je došao Buđoni koji je bio kompletno neuspješan, koji je zaboravio, ili čak možda nije imao niti na pameti da bi trebao povući svoju vojsku, skratiti liniju na Dnjepar i tamo se braniti. I njemačka je vojska stvorila na dva ogromna mjesta je opkolila Crvenu armiju, stvorila je 2 takozvana velika kotla, jedan je bio oko Kijeva, a drugi je bio oko Umana, to je prilike točno južno od Kijeva, malo zapravo jugozapadno. U ta 2 kotla našlo se, teško je kazati točno koliko, ali ne manje od 1.100.000 vojnika. Vjerojatno je oko Umana u toj koncentraciji bilo oko 500.000 vojnika, a oko Kijeva 650.000, neki smatraju i više vojnika. Bez obzira na pokušaje proboja, ta oba kotla Njemci su tokom rujna eliminirali. Doduše za to im je bila potrebna i pomoć Guderijana i njegove oklopne grupe koja je inače bila u sklopu grupe armija Centara. Ali uspjeh u Ukrajini bio je početak kraja. Da bi Ukrajini postigao te zapanjujuće uspjehe, Hitler je zaustavio napredovanje grupe armije Centar prema Moskvi i preusmjerio Guderijanovu oklopnu grupu prema Ukrajini. Tih 1.000.000, ako ne i više ljudi, na kraju će se zapravo pokazati koliko god je to bila katastrofa i svi su procjenjivali da se od te katastrofe Crvena armija neće moći oporaviti, su zapravo na neki način, to danas mnogi vojni analitičari smatraju, zaustavili napad prema Moskvi. U međuvremenu se pojavila velika kolebanja, ne toliko u samoj njemačkoj vrhovnoj komandi, koliko kod samog Hitlera. Ono što je on napravio sa Guderijanom kada je skrenuo njegovu oklopnu grupu armija prema jugu i prema Ukrajini je zapravo amaterski potez. Jer sa te 2 velike grupacije koje su bile opkoljene je na kraju mogla izaći sama grupa armija jug. Doduše trebalo bi je nešto više vremena, ali ovako moćnu južnu oštricu grupe armija Centar Hitler otupio. Oduzeo je puno vremena, oduzeo je puno lijepog vremena kraja kolovoza i početka rujna koji su bili prilično dobro vrijeme za daljnje napredovanje. Već prvog dana operacije Barbarossa počela su strašna zvjerstva njemačkih oružanih snaga. Hitler je u govoru svojim generalima već prije početka operacije dao naslutiti kakav će se rat voditi u Sovjetskom savezu. Rat s Rusijom bit će takav da ga nećemo moći voditi na viteški način. Biće to sukob različitih ideologija i rasa u kojemu ćemo biti prisiljeni da postupamo nečuveno bezobzirno, nemilosrdno i oštro. Svi časnici moraju se osloboditi zastarjelih predrasuda. Odmah nakon jedinica njemačke vojske u osvojeno područje ulazile bi Einsatzgruppe, posebne jedinice SS-a, zapravo pokretne ubilačke jedinice. 4 Einsatzgruppe A, B, C i D, od kojih nijedna nije imala više od 3000 pripadnika, pobile su u Sovjetskom savezu više od 1.000.000 ljudi. Njihove žrtve bili su židovi, politički komesari i članovi komunističke partije, časnici Crvene armije. Ubijanja Einsatzgruppe D u Ukrajini opisao je na Nürnberškom suđenju Hermann Grabe, građevinar koji je radio za okupacijske vlasti. Šetao sam oko humka i suočio sam se s golemim grobom. Ljudi su ležali jedan na drugome, tako da su im se mogle vidjeti glave. Skoro je svima krv curila s glave na ramena. Neki su se ljudi još uvijek micali. Neki su dizali svoje ruke i okretali glave kako bi pokazali da su još uvijek živi. Jama je bila 2/3 puna, procijenio sam da je bilo oko 1000 ljudi.
Pogledao sam u čovjeka koji je pucao. Bio je to SS-ovac koji je sjedio u uskom dijelu jame i mahao nogama. Imao je strojnicu na koljenima i pušio je. Ljudi su potpuno goli ušli u jamu po stepenicama koje su iskopane u zidu od ilovače i verali se po glavama ljudi koji su ležali. Legli su na mrtve i ranjene ljude. Neki su grlili one koji su još bili živi i govorili im tihim glasom. Tada sam čuo niz pucnjeva. Samo u 2 dana, 29. i 30. rujna 1941. godine, Einsatzgrupa D uz pomoć policijskih jedinica i ukrajinske milicije ubila je 33.771 osobu, uglavnom Židova. Ti su ljudi pogubljeni u Babi Jaru, mjestu na kojem će do oslobođenja Kijeva biti pogubljeno više od 100.000 ljudi. Nisu samo jedinice SS-a počinile strašne zločine. Prije početka operacije zapovjednicima grupa armija podijeljene su takozvana komesarska naredba, koja je nalagala ubijanje političkih komesara Crvene armije i naredba o tretmanu ratnih zarobljenika. Samo je feldmaršal von Bock odbio proslijediti te zapovjedi svojim zapovjednicima, ali te su naredbe našle put do njemačkih zapovjednika. Opće odredbe o tretmanu sovjetskih ratnih zarobljenika. Boljševizam je smrtni neprijatelj nacionalsocijalističke Njemačke. Prvi put njemački vojnik suočava se s neprijateljem koji nije samo dobio vojničku obuku, već je indoktriniran duhom boljševizma. Borba protiv nacionalsocijalizma je u njegovom mesu i krvi. On vodi svoju borbu koristeći sva sredstva: sabotažu, subverzivnu propagandu, otrov, ubojstvo. Stoga boljševički vojnik izgubio je povlasticu da bude tretiran kao vojnik prema Ženevskoj konvenciji. Prvo, na najmanju manifestaciju protesta ili neposlušnosti treba odgovoriti s nemilosrdnom odmazdom. Drugo, oružje mora biti nemilosrdno upotrijebljeno kako bi se suzbio otpor. Treće, na ratne zarobljenike u bijegu treba pucati bez upozorenja i s odlučnošću da se pogodi meta. Naputke za održavanje reda na okupiranim područjima njemačkoj vojsci dao je general pukovnik Alfred Jodl, načelnik odjela za operacije Wehrmachta. S obzirom na ogromnu površinu okupiranih područja na istoku, snage za uspostavu i održavanje sigurnosti bit će dovoljne samo ako umjesto pravnog progona krivaca uspostavimo takav teror koji će kod lokalnog stanovništva iskorijeniti samu pomisao na otpor. Sposobni zapovjednici moraju održavati red primjenjujući odgovarajuće drakonske mjere, a ne tražiti nove trupe. Takve su zapovjedi dovele do masovnih odmazdi njemačke vojske za svakog ranjenog ili poginulog njemačkog vojnika. Ali takve zapovjedi, ubijanja i odmazde nisu ugušile otpor sovjetskih građana. Zapravo je njemačka okupacijska vojska sjela vjetar, kasnije će požnjeti oluju. Sovjetski otpor postao je sve jači. 3. srpnja Staljin se obratio građanima Sovjetskog saveza. И сестры, вероломные военные нападения гитлеровской Германии продолжается. Гитлеровским войскам удалось захватить Литву, значительную часть Латвии, западную часть Белоруссии, часть Западной Украины. Над нашей Родиной нависла серьезная опасность. U srpnju su donešene zapovjedi koje će još pojačati sovjetski otpor. Prva je bila da se sve tvornice, ako ikako moguće, rastave, krcaju na vlakove i prebace daleko na istok i tamo ponovo sastave. To je zapravo u tom trenutku sovjetsku ratnu proizvodnju su navratila. I one će tek u proljeće 1942. postići nivo proizvodnje iz lipnja 1941. Ali je to istovremeno te industrijske pogone sačuvalo. Sve ono što se nije moglo sačuvati, uključujući, ako se govorilo, i svako zrno žita, trebalo je spaliti. Negdje do sredine rujna pala je Bjelorusija, pala je Ukrajina, pale su Pribaltičke republike. Ostale su zapravo Njemačka i Rusija. I rat je izgubio nekakav ideološki karakter što se tiče Rusa. I dobivao je svakim danom sve više i više nacionalni, pa djelomično čak i vjerski karakter. To je bio veliki obračun Rusa i Njemaca. Ruska pravoslavna crkva je na jednom postala tolerirana,
doslovce su se vadile ikone van. Staljin je počeo javno spominjati velike junake ruske povijesti, poput recimo Aleksandra Nevskog, i sve je dobilo jedan nacionalni naboj. Taj nacionalni naboj, odlučnost zapravo da se ljudi brane, jer cijelo vrijeme su dolazile sa okupiranih područja obavijesti o doista strahovitim zvjerstvima koje su Njemci tamo radili. Je rezultirala sve većom i većom odlučnošću sovjetske komande, ali zapravo i naroda, da se obrane. Na kraju krajeva oni su branili svoje. Do kraja rujna gubici njemačke vojske premašili su brojku od 550.000. Usprkos gubicima, Hitler je htio Moskvu i u listopadu je pokrenuta operacija Tajfun, konačan pokušaj njemačke vojske da zauzme Moskvu. Započeo je 2. listopada 1941. Taj napad, operacija Tajfun, to je zapravo klimaks prve faze rata na istoku, koji će potrajati ta cijela velika bitka za Moskvu negdje do sredine siječnja 1942. godine. Za početak su Guderijanovi tenkovi vraćani u grupu Armija Centar. Moskva je u tom trenutku bila u jako nezgodnom položaju. Ona je bila praktično bez zračne obrane, a snage kojima su tamo raspolagali bile su otprilike na nivou bojne. Naravno ne jedne, jel? Već prvi počeci te ofanzive su bili vrlo povoljni za Njemce, jer su vrlo brzo zauzeti Vitebsk i Brijansk. Za zapovjednika obrane Moskve imenovan je Žukov i on je 19. listopada proglasio opsadno stanje. 20. listopada vlada i diplomatski zbor evakuirani su u Kujbišev. No, međutim, Staljin je ostao u Moskvi i naredio je da se parada 7. studenog za godišnjicu Oktobarske revolucije mora održati. To je bilo iz čisto moralnih razloga, njemu i mnogim drugima neobično važno, i ta parada se doista održala 7. studenog. 7. listopada pancer grupe 3 i 4 sklopile su svoja klješta oko Vjazme. U okruženju je ostalo 6 sovjetskih armija. Major Šabalin poginuo je u jednom takvom okruženju 20. listopada 1941. Njegov su dnevnik našli njemački vojni obavještajci i preveli ga. 9. listopada 1941. Situacija s ljudstvom vrlo loša. Skoro cijela armija sastavljena je od ljudi čije su domove zauzeli Nijemci. Žele ići kući. Pasivnost na frontu, nepokretnost u rovovima demoralizira vojnike. Pojavili su se slučajevi alkoholizma među časnicima i političkim komesarima. Ponekad se ljudi poslani u izviđanje ne vrate. 14. listopada 1941. Neprijatelj nas je okružio, stalna topnička vatra. Opasnost i strah prisutni su cijeli dan, da ne govorimo o močvari, šumi i o tome kako proći kroz ovu noć. 15. listopada, strašno. Lutam okolo, mrtva tijela, svuda užasi i stalno bombardiranje. Gladan sam i ponovno nisam spavao. Uzeo sam bocu alkohola, otišao u šumu, izviđanje. Očito je naše potpuno uništenje. Armija je pobjeđena, snabdijevanja nema, sjedim pored vatre dok ovo pišem. Ujutro sam izgubio sve svoje časnike iz čeke i sada sam sam među strancima. Armija se raspala. 16. listopada 1941. Proveo sam noć u šumi. Nisam jeo kruh već 3 dana. Puno je vojnika u šumi, ali nema časnika. Tijekom noći i jutra Njemci pucaju po šumi iz svih oružja. 19. listopada 1941. Svu smo noć po kiši marširali kroz močvaru. Mrkli mrak. Mokar sam do kostiju. Moja desna noga je natečena. Vrlo je teško hodati. Kod Vjazme zarobljeno je više od 600.000 sovjetskih vojnika. Činilo se da se nastavlja pobjednički pohod njemačke vojske. Ali stvari su postale sve gore i gore za njemačku vojsku. U međuvremenu Njemci ipak usporavaju, ne doduše svojom voljom. Naime, još jedna nedaća s kojom nisu računali Njemci su neobično loše ceste u Sovjetskom savezu. Kad se gleda karte, tamo postoje one crtice koje znače ceste, ali te ceste u pravilu nisu asfaltirane. Onda kad padne kiša, onda tih cesta više nema. Onda tenkovi, kamioni, zaprežno kola, sve upada u blato.
I naravno tu se sad sve više i više postao aktualan problem slabe opskrbe i nedovoljnog broja vlakova koji pristižu iz Njemačke. Početkom studenoga iznenada je zahladilo. Zapravo je to bilo isprava dobro za Njemce. Nije zahladilo toliko jako da su se vojnici počeli masovno smrzavati, što će se vrlo brzo dogoditi, a taj smrznuti teren je za njemačke tenkove i kamione bio daleko pogodniji nego blato, jer se po ledu mogu kretati, a po blatu ne. Južno od Moskve nalazi se Tula. To je grad koji mnogi nazivaju vratima Moskve i zapravo tko želi osvojiti Moskvu mora ući u Tulu. Tamo je nadirao Guderian sa svojim tenkovima i sa svojom već zapravo osjetno oslabljenom oklopnom grupom. A general Katukov je bio zapovjednik doslovce zadnje tenkovske jedinice koju je Žukov mogao poslati u obranu Moskve. U Tulu sa zadatkom da Tula naprosto ne smije pasti. I to se na kraju dogodilo i Tula doista nije pala. U međuvremenu se dogodile još neke stvari. Sovjeti su saznali da ih Japan neće napasti. Što je bilo neobično važno jer su mogli iz Sibira prebaciti otprilike 25 divizija. Te svježe trupe iz Sibira su odigrale veliku ulogu u obrani Moskve. Druga stvar koja se dogodila, ponovo je naglo zahladilo, ali su temperature pale i na -40. Dogodilo se za Njemce još dva neugodna iznenađenja. Prvo je to što su se upoznali sa kačušama. Zapravo se s njima upoznali već je nešto prije, ali sad su ih detaljno upoznali. Riječ je o pokretnom raketnom bacaču koji je vrlo efikasan posebno u borbi protiv protivničkog pješaštva. No, ono što ih je iznenadilo i što je bio za njih taktički šok, to je bila pojava sovjetskog tenka T-34. Naime, uobičajeno se do tada smatralo da nitko nema tako dobre tenkove kao Njemci, a kada završi Drugi svjetski rat onda će svi kazati da nitko nije imao tako dobre tenkove kao Sovjeti. Vjerojatno najslavniji tenk uopće Drugog svjetskog rata je upravo taj tank T-34. Riječ je o tenku koji je u redovnu proizvodnju ušao u prosincu 1939. i njegova sama proizvodnja je bila najstrože čuvana državna tajna. To je bio srednji tank, imao je top 76 mm promjera, što je bilo puno veći promjer nego što su ga imali tadašnji njemački tenkovi koji su u pravilu bili toni jači na 50 mm topu. Imao je odličan oklop, posebno čeoni, tako da ga je bilo teško probiti. Imao je izvrsne manevarske sposobnosti i bio je jednostavan za održavanje i što se pokazalo posebno u bici za Moskvu neobično važnim, imao je gusjenice široke 60 cm, što znači da je vrlo teško propadao u blato. Ipak, po užasnom vremenu i uz ogorčeni otpor, njemačka grupa armije Centar napredovala je prema Moskvi. Više to nije bio munjeviti rat, sada je to bilo krvavo, očajničko puzanje prema Moskvi. Ali Crvena armija više se nije namjeravala povlačiti. Više se nije imala kuda povlačiti. U svom govoru na proslavi godišnjice Oktobarske revolucije, Staljin je Njemačkoj obećao nemilosrdni rat. I ovi ljudi bez časti i savjesti, ti ljudi s moralom životinja, imaju drskosti da zahtijevaju istrebljenje velike ruske nacije. Njemački osvajači žele istrebljivački rat protiv naroda Sovjetskog saveza. Vrlo dobro. Ako žele rat do istrebljenja, neka im bude. Naš zadatak sada bit će uništiti do posljednjeg čovjeka sve koji su došli osvojiti našu zemlju. 15. studenog 1941. počeo je završni napad na Moskvu. Zapravo je to pokazalo se bio i zadnji napad na Moskvu i zanimljivo je da je glavni motiv koji su njemački zapovjednici mogli dati svojim vojnicima bio taj: uđite u Moskvu i onda se konačno možete odmoriti i konačno će vam biti topla. Situacija je što se tiče hladnoće postala doslovce neizdrživa. Hitler je generalu Guderijanu savjetovao da haubicama napravi ljevke rupe u zemlji, jer su, kazao mu Hitler, oni tako radili na zapadnom frontu u Prvom svjetskom ratu. Onda mu je Guderijan uporno pokušavao objasniti da je zemlja toliko zamrznuta da se to ne može probiti ni sa kakvim haubicama, a kamoli sa nekakvim lopatama ili tako nečem da bi se napravila rupe u zemlji za zaštitu od hladnoće, ali Hitlera to baš nije impresioniralo. On je uvijek više vjerovao svom iskustvu nego onome što mu kažu njegovi zapovjednici sa terena. Upravo prije tog završnog napada su i te svježe trupe iz Sibira potajno prebačene u obranu Moskve.
Čak niti ta završna ofenziva nije krenula isprva potpuno loša za Njemce. Naime, sa sjevera gdje je operirao general Hoth sa svojom oklopnom grupom su za Njemce dolazile dobre vijesti i čak je 28. studenog jedna izvidnica njemačke vojske došla na samo 16 km od Crvenog trga. I to je zapravo bio kraj za Njemca. Nakon toga svi ovi kombinirani efekti od taktičkih iznenađenja, svježih trupa, zime, prije toga blata, slabe opskrbe su učinili svoje i 6. prosinca Žukov je krenuo u protunapad.